znamo da imamo tu vrijednost, idemo mi uzeti sudbinu u naše ruke. Kako sad sa niže razine mijenjati sve te aspekte viših razina? Čujte, ako mi to nećemo napraviti, pa shvatite da je kapital puno lakši i jači od svih nas ovdje, pa puta stola. To definitivno više nije kop, to je špekulantski, developerski projekt. Svugdje oko sve vidim ekonomiste, doktore, liječnike, ne znam šta, a nigdje građani. Jer prvenstveno smo svi mi građani ovdje.